nabava novih tramvaja, kada smo predstavili aplikaciju koju je skinulo sada 27.000 građana grada Zagreba i onaj aplikacija Moj Zet je najpopularnija, najskidanija aplikacija i u Google Store i u Apple Store. Ono što mogu reći jest da smo donijeli odluku u odabiru za kupnju 20 novih tramvaja, prvi put nakon skoro 20 godina da Zagreb kupuje nove tramvaje i time obnavlja vozni park. Odluka o odabiru je objavljena danas, rok žalbe ističe 6. lipnja, a rok mirovanja se ne primjenjuje s obzirom da tu ne očekujemo nikakvih problema budući da je bila jedna ponuda. Podarena je ponuditelj Končar električna vozila, vrijednost nabave je 37,8 milijuna eura bez PDV-a i potpis ugovora sa ponuditeljem očekujemo negdje sljedećeg tjedna. I nakon toga ide rok od 2 godine da se ti prvi tramvaj isporuči. Tako da zbog toga što, to sam i rekao, da ne možemo to preko noći riješiti, tražimo i druga rješenja kako da unaprijedimo javni prijevoz i u te 2 godine koliko ćemo imati ruku od odluke o odabiru dok se ti tramvaj ne proizvede. Znači tramvaj, kao što znate, ne možete kupiti u salonu poput automobila, nego kad kupite ove, oni se idu tek proizvoditi. Tako da evo, prvo vozilo bi trebalo doći za 2 godine i to će biti prvi put nakon 20 godina da se kupuju novi tramvaj u gradu Zagrebu. Nešto manje od 2 milijuna eura. Znači, možete izgraditi jedan manji dječji vrtić za cijenu jednog električnog tramvaja. Tako da kad kupujemo 20 novih tramvaja, a to je samo, ja bih rekao, jedna u nizu novih tramvaja, mislim da ćemo ići 40 ili čak 60 novih tramvaja u sljedećih nekoliko godina, onda su to doista ogromne investicije, ponavljam, znači oko 300 milijuna kuna bez PDV-a. Evo, ja bih tu stavio.